kako je bilo, gdje je bilo najgore? Pa, bilo je ono, protivnik je bio dosta čvrst, nisam očekivao. Stvarno bio je dobar, ali eto, ja sam pobjedio, zato što sam bolji. Kako je bilo najteže? Gdje je bilo najteže? Molim? Gdje je bilo najteže? Znači ništa nije bilo teško, bio sam prespreman za ovo, nije me mogo nikak pobjeriti. Stalo je jedino kak je moglo ispak, završetak u prvoj rundi. Sjećaš? Šta će biti? Pobjeda. Pobjeda? Jel će biti u prvoj rundi? Prva runda ili knockout?